Pozdrav, ovdje je Neospektor Matija i danas pred nama imamo ovaj predivni crni Range Rover Evoque iz 2018. godine sa 2.0 dizelskim motorom, snagom od 110 kW, automatski minjač i 4x4 pone. Kao što vidite, auto je u odličnom stanju, nema nikakvih tragova oštećenja, niti tragova udubina na karoseriji. Od opreme izvana istaknuo bi vam prednja ksenon svjetla, prednje maglenke i prednje parking senzore. Imamo isto tako i ove lijepe alu felge, stražna tonirana stakla, te stražna LED svjetla, stražne parking senzore i stražnu parking kameru. Auto smo isto tako prošli s uređajem za mjerenje debljine lakata, utvrdili da je sve u tvorničkom stanju. Sad ćemo pokazati kako to izgleda u praksi. Evo, znači, sve do 150 mikrona je tvornički lak. Sad ćemo pokazati koliko je auto zapravo prostran, ipak je riječ o SUV-u. Evo, isto tako imamo električno otvaranje i zatvaranje prtljažnika, kao što vidite. Ovdje ispod nam se nalazi dodatni prostor i imamo kit za krpanje guma. Naravno, stražna klupa je preklopna, evo sad ću vam demonstrirati. Pa prije toga bih naglasio da imamo ovdje naslon za ruke. Evo, ovako se preklopi. I dobijemo sve u jednoj ravnini. Sad ću vam pokazati kako auto radi. Auto ima prođenih 115.110 km. Isto tako, auto smo prošli s uređajem za dijagnostiku, te utvrdili da je sve u redu, znači dijagnostika je čista. A od opreme iznutra istaknuo bi sve podizače prozora koji su na struju, isto tako i vanjska ogledala koja su grijana i sklopiva na struju. Evo, kao što vidite, imamo električno podesiva sjedla sa memorijom. Isto tako imamo automatsko paljenje svjetla i brisača, te tempomat. I ovdje imate dodirni ekran i isto tako imamo navigaciju i naravno handsfree. Imamo dvozonsku automatsku klimu i ovdje imamo grijanje prednjih sjedala. Evo, isto tako da vidite kameru da radi. Auto će danas biti oglašen na našoj Neostar platformi gdje možete vidjeti i dogovoriti za probnu vožnju na koju dolazimo mi kao Neo inspektori, pa se tamo vidimo. Ugodan pozdrav!